vijestima pogledajte. Na sportskim turnirima prikupljena sredstva za Mašu. Ezerki i Sedum Usmini oduševili zaprešićku publiku. Članovi udruge Šapica građanima predstavili program i aktivnosti. Udruga Iznad Duge kroz terapijsko jahanje pomaže djeci s teškoćama u razvoju. 14. susret pjevačkih zborova i malih vokalnih sastava Zagrebačke županije. Zaprešićki šahisti zatvorili natjecateljsku sezonu. Za vikend su u Zaprešiću priređene završne akcije prikupljanja sredstava za liječenje male Maše. Udruga navijača Inter Zaprešića Divlje svinje pokazali su također da imaju veliko srce. U njihovoj organizaciji održan je cjelodnevni malonogometni turnir na koji je odaziv bio pohvalno velik. Turnir je organiziran zbog naše male Maše, da joj pomognemo, da htjeli smo pokazati da navijači nisu tu samo zbog navijanja, nego da možemo pokazati i neku drugu stranu koju vjerojatno javnost misli da mi nemamo. Pa evo, nadam se da ćemo skupiti što više novaca i da će biti dovoljno za operaciju i to, da možemo i mi pripomoći. Nešto više od 30 nogometnih momčadi sudjelovalo je na turniru. Kotizacija od 100 kuna po ekipi i sav prihod od prodanog pića te donacije idu za liječenje Maše, a prikupljeno je preko 10.000 kuna. Svoju momčad imala i gradska uprava na čelu sa gradnom načelnikom. Vesele me da tijek akcije dobro ide i ovaj turnir tome govori u prilog. Puno je nastupa danas ekipa, vesele me da je tome tako. Ugodna subota, a jasno, nek pobjedi onaj koji je najbolji. Mi znamo iz gradske uprave, s obzirom da je natjecanje možda vezano uz nešto pojesti i popiti, bilo bi vjerojatno zbog kila malo bolje, ali evo ga, bitna akcija. Veselim se da je akcija dobro došla, veselim se da će uspjeti. I veselimo se da to radimo za našu Mašu. Po završetku turnira stigla je mala Maša s roditeljima da se zahvale navijačima i svim sudionicima ove akcije. I golferi su prikupljali novac za liječenje Maše. Humanitarni turnir pod pokroviteljstvom Erste banke te u organizaciji Zaprešićkog golf kluba također je pokazao koliko ljudi mogu biti složni i velikodušni u situacijama prikupljanja pomoći. Imamo lijepih 40 igrača na turniru, od malih klinaca kadeta pa do seniora u obje konkurencije, i muških i ženskih. Isto tako je interesantno danas da smo u suradnji sa obitelji Lučić organizirali isto da svi sudionici turnira kupe nešto za malu Mašu, majicu, medeka, beđe tako dalje, i pomognemo njezin odlazak na operaciju USA. Svaki igrač kupio je najmanje jednog medu i majicu na štandu udruge Hrabri Medo i tako pomogao obitelji Lučić. Plesni i poletni ritmovi ono su što najbolje karakterizira makedonski zvuk vokalne skupine Ezerki i njihovog instrumentalnog dijela Sedum Osmini. Poznati etnoansambl opet je oduševio zaprešićku publiku, ovaj put u ugodnom i toplom ambijentu dvorca Lužnice. Koncert je organiziran zahvaljujući Makedonsko-hrvatskom društvu i zajednici Makedonaca u Republici Hrvatskoj te gradu Zaprešiću i turističkoj zajednici. Program se sastoje od najpoznatijih makedonskih pjesama kao što su Zajdi Zajdi, Jasno sonce i Kasapsko oro. Sada smo uspjevali raspoložiti ljude, davali smo nekakvu pozitivnu energiju, dijelili smo te koncerte sa publikom koliko god se može, znači, energija razmijeniti, i nadamo se da će večeras biti veselo. I uz makedonsku glazbu je teško biti, prilično je teško biti anemičan, i nadam se dobrom provodu. Ono što mnogi ne znaju jest da se ova skupina sastoji od hrvatskih državljanina nastanjenih u Zagrebu, no i da je njihov glazbeni izričaj jedan od najomiljenijih kod ljubitelja zanimljivog etno zvuka u čitavoj regiji. Znači, nekoliko puta sam davno prije posjetio Makedoniju, naslušao sam se te glazbe, osjetio sam atmosferu te zemlje i jednostavno sam se zarazio. I ta zaraza još uvijek trenira. Ovim koncertom Ezerki i Sedum Osmini proslavili su 18 godina postojanja, a osim brojnih nastupa po cijeloj regiji mogu se pohvaliti sa 4 izdana CD-a, 5. albumom u pripremi i nastupima sa mnogim glazbenim zvijezdama. Udruga Šapica predstavila se građanima Zaprešića u sklopu Dana otvorenih vrata udruga koji se obilježavaju diljem Hrvatske. Šapica je osnovana prije 7 godina, a bavi se zbrinjavanjem i udomljavanjem napuštenih životinja. Usko surađujemo sa veterinarskom stanicom Zaprešić, koji je vlasnik zapravo azila Dubravice u kojoj su smješteni naši štićenici.
Međutim, udruga na sebe preuzima cjelokupni onaj proces od zbrinjavanja veterinarske njege i u konačnici mi se uskoro nadamo i pozitivnog udomljenja za sve naše štićenike. Više od 100 napuštenih pasa i mačaka trenutačno je smješteno u azili i čeka novog vlasnika. U iščekivanju udomljavanja životinje obično provedu 2-3 mjeseca. Manji psi obično lakše nađu put do novog vlasnika, dok je one veće teže udomiti. Primjerice, John je jako, jako dugo kod nas i stvarno mu tražimo dom. Iskreno, naravno se i uspješno. Ovo vrijeme godine osobito problematično, ističe naša sugovornica. Najveći broj nezbrinutih životinja ovih mjeseci dolazi u azil iz dva razloga. Sada je vrijeme svršetka tjeranja i novih legala koji su, nažalost, posljedica nepravodobnog kastriranja životinje. Znači, to je jedan razlog velikog broja napuštenih kućnih ljubimaca sada, a sljedeći je nadolazeće vrijeme godišnjih odmora. Na obiteljskom imanju u Pojatnu smještena je jedna od manje poznatih zaprešičkih udruga iznad Duge, koja nam je povodom dana otvorenih vrata udruga približila svoj rad i aktivnosti. Riječ je o terapijskom jahanju namijenjenom djeci s komunikacijskim teškoćama, a jedan ciklus terapije traje otprilike mjesec dana. Rezultat je stvaranje emocionalnog i fizičkog balansa kod djece, te otvaranje prema vanjskom svijetu. Mi radimo na sasvim principu dobrovoljnosti da dijete samo osjeti potrebu da se približi životinji, da je dodiruje, da osjeti dlaku, da osjeti teksturu konja, da pokrete konja i na kraju do sada moramo priznati da stvarno uspijevamo, jer sva djeca koja su u 3 godine dolazi, mi imamo zapravo problem im reći da moramo uzeti nove, jer više sa njima ne možemo raditi, jer konačno novi jako dugo čekaju. Voditeljica terapijskog jahanja Maša Reljić udrugu je osnovala da bi pokušala pomoći djetetu svoje prijateljice. Njeno iskustvo u radu s djecom i konjima je da se djeca prije otvaraju životinjama nego ljudima. Konj je idealan za terapiju jer ima učinak tople strunjače. Ono što je dobro kod konja, što kod njih djeluje i učinak jedne tople strunjače. Te dlake koje oni vole milovati, oni su topli, vole ležati na konju, vole sjediti, vole biti na visokom i inače se koriste različiti poligoni u terapiji te djece, a konj je sve to, znači i životinja, znači ima toplinu, emocionalni odgovor, ima i tu visinu, ima pokret, ljuljanje i toplinu kože, dlaku. Maleni Leon ima 7 godina, na jahanje dolazi 2 godine, a redovita terapija dala je rezultate. Pa dolazimo već skoro 2 godine i pomak vidimo, zaista dijete se oslobodilo straha i od životinja i ne znam, ono. U principu dosta je se opustilo, znači sa druženjem sa konjima i jahanjem, tako da svako preporučam za svu djecu, ne samo za djecu s problema. Više o udruzi i terapijskom jahanju saznajte u emisiji Veliki i mali. Četrnesti susret zborova i malih vokalnih sastava Zagrebačke županije ove godine okupio je rekordan broj sudionika. Čak 20 sastava iz cijele županije izmijenilo su dvorani otvorenog učilišta kako bi publici predstavili svoje repertoare tradicionalnih i narodnih pjesama iz svih krajeva Hrvatske. U Zaprešiću smo svake godine, već 10 godina, možda i više, nismo baš brojali, ali vrlo rado dođemo ovdje na županijsku. Pjesme izvodite? Pa izvodimo uglavnom pjesme ovog podneblja. Zapravo repertoar je široki, od Međimurja, od Slavonije, od Zagorja, Prigorja, Dalmacije i tako uglavnom. Uglavnom pokrivamo cijelu Hrvatsku. Sudionici susreta istaknuli su kako vole dolaziti u Zaprešić radi dobrog društva, odličnog gostoprimstva i organizacije koja već dug niz godina na ovaj način promiče narodnu baštinu. Najvažnije nam je održavati tu staru tradiciju, izvoditi one naše stare melodije, stare arije koje su svima poznate, a koje čuvamo od zaborava i čak i koje su iz stranih zemalja dođu i mi to cijenimo i nastojimo ga što bolje i uljepšati i činimo sve da nam program bude što kvalitetniji i bogatiji. Jasno. K
kraj natjecateljske sezone okupio je vodstvo i članove šahovskog kluba Ban Jelačić. Na ovogodišnjim natjecanjima šahistice i šahisti osvojili su čak 46 medalja, od čega 17 zlatnih, pa su im za izvrsne rezultate dodijeljene medalje. Šahovski klub broji 211 igrača, a novost je da na jesen kreću sa šahom u vrtiću Vrtuljak, tako da će ova igra biti dostupna svim građanima bez obzira na dob. Šah doista pomaže u svim aspektima tog mladenačkog života. Koncentracija, stabilnost, prihvaćanje konsekvenci svojih odluka, razvoj ličnosti. I nisam začuđen, ono što bi ja preporučio definitivno svim ostalim, znači sredinama, mislim da je Zaprešić definitivno primjer kako treba raditi sa mladima. Velik ponos kluba su članice ženske kadetske momčadi, koje će se u prosincu boriti za titulu prvakinja Hrvatske. Sve je to jako uzbudljivo i jako nam je drago da smo uspjeli otići na državno natjecanje i veselimo se da ćemo proći, da ćemo biti prvi. Uz mlade šahiste trofej je primio i Željko Kiseljak, koji je proglašen šahovskim predsjednikom godine. Od 17. do 23. lipnja Konjički klub Trajbar Team organizira ljetni kamp.